Upravo je tim usklikom 9. veljače 2008. počelo prvo uprizorenje seljačke bune, događaja iz davne 1573. Na 800. obljetnicu osnutka grada Stubice, grupa entuzijasta okupljena u Društvu vitezova Zlatnog Kaleža ispred Muzeja seljačkih buna oživjela je povijesnu bitku. Već iduće godine bitka se preselila na Veliku Poljanu ispred Majsecova mlina. Tijekom godina vitezovima Zlatnog Kaleža pridružile su se povijesne udruge iz cijele Hrvatske, ali i susjedne Slovenije, Mađarske i Slovačke. Prvobitna grupica statista na bojnome polju narasla je s godinama na nekoliko stotina dobro uvježbanih, opremljenih vitezova i maskiranih seljaka. Uprizorenje seljačke bune iz malog je prikaza povijesne bitke stasalo u veliki srednjovjekovni spektakl. Povijesnoj bitci pridodani su i topovi, konji i maštovite povijesne kulise. Dok su u prvih godina bitku gledali malobrojni, danas, čak i u godinama kada priroda zavije Zagorje, seljake i vitezove u dubok snijeg, njihov okršaj dođe vidjeti više od 10.000 ljudi. Upravo je to razlog da se nakon Muzeja seljačkih buna i Poljane kod Majsecova mlina 2019. spektakl preselio na novu, treću lokaciju, još veći prostor kod dvorca Golubovec. Ideju šačice zaljubljenika u povijest ovoga kraja, članova družbe vitezova Zlatnog Kaleža, prepoznala je i turistička zajednica, te etablirala kao najvažniji turistički događaj u Hrvatskom Zagorju. Njime Stubičanci i njihovi prijatelji čuvaju sjećanje na sve bezimene junake iz prošlosti i njihovoj žrtvi daju novi sjaj. Usput upozoravaju da ima i uvijek će biti nekih novih tahija koji bi htjeli iskorištavati narod.